Hvala lijepa. Gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, potpredsjedniče Hrvatske vlade, kolegice i kolege saborski zastupnici. Klub SDP-a uputio interpelaciju o ulozi Vlade Republike Hrvatske u procesu sanacije i restrukturiranja hrvatske brodograđevne industrije. Kao što znamo, hrvatska brodogradnja ima dugu i uglavnom uspješnu povijest. Danas se nalazi pred najneizvjesnijim razdobljem. Svi kumulirani problemi koji su rezultirali ogromnim gubicima brodogradilišta danas su došli do vrhunca. Osjećaj neizvjesnosti pojačan je između ostaloga i zbog približavanja Hrvatske Europskoj uniji, odnosno punopravno članstvo Hrvatske Europskoj uniji, odnosno zbog nužnih prilagodbi koje Hrvatska treba napraviti u tom približavanju i punopravno članstvo. Zahtjevi Europske unije nisu mali, značajni su i može se reći u pogledu brodogradnje dosta teški. Priča brodogradnje vezana je uz dva poglavlja u pregovorima sa Europskom unijom. Prvo poglavlje je ono o slobodi tržišnog natjecanja i s tim u vezi statusa državnih potpora koje Hrvatska država daje hrvatskim brodograditeljima. Drugo je poglavlje koje se bavi industrijskom politikom i s tim u vezi nužnošću da se hrvatska brodogradnja u narednim godinama prilagodi kriterijama efikasnosti i učinkovitosti koje se danas postoje na jedinstvenom europskom tržištu. Ova naša interpelacija je dodatno potaknuta odlukom Vlade Republike Hrvatske od 21. svibnja 2008. godine o namjeri privatizacije i načelima privatizacije pet naših najvećih brodogradilišta. Smatramo da takve odluke imaju dalekosežne posljedice po opstanak i budućnost hrvatske brodogradnje, te s tim u svezi očuvanja velikog broja direktno i indirektno radnih mjesta vezanih uz taj sektor, a onda i ukupnih socijalnih posljedica koje su u središtu interesa hrvatske javnosti. S obzirom na očekivane dalekosežne posljedice ovakve odluke, te s obzirom na brojne nedoumice oko razloga i argumenata koji bi vladu u ovom trenutku vodili izravno ka jednom ovakvom radikalnom rješenju, potpuno smo uvjereni da je nužno pred Hrvatskim saborom otvoriti raspravu o cjelovitoj vladinoj politici u svezi s budućnošću hrvatske brodogradnje. Naime, svi smo svjedoci negativnih rezultata privatizacije iz 90. godina, kad su nerestrukturirana i za privatizaciju nepripremljena poduzeća privatizirana. Rezultat je, kao što znamo, bio preko 400 tisuća nezaposlenih, pad domaće proizvodnje, pad izvoza, rast uvoza, raste vanjski dug. Cilj restrukturiranja je očuvanje društvenog interesa, odnosno povećanje društvenih koristi, odnosno da se poduzeća koje namjeravaju se privatizirati dovedu u takvu poziciju da društvene koristi privatizacije budu veće od društvenih troškova, odnosno štete koje može takva privatizacija napraviti. Privatni interesi su legitimni i legalni, ali oni se ne smiju ostvarivati na štetu društvenih interesa. Važno je također reći da se cijeli proces vezan za planove restrukturiranja i pregovore sa Europskom unijom u posljednjih nekoliko godina odvija obavijen velom tajne. Izrazito malo informacija dospjeva u javnost, a slično je sa informiranjem najviših hrvatskih institucija, kao što je to između ostali i Hrvatski sabor, i to je jedan od razloga zašto smo podnijeli ovu interpelaciju. O značaju hrvatske brodogradnje svi imamo svoje mišljenje, ja ću ovo iskoristiti priliku da iznesem nekoliko podataka. Glavni cilj svake gospodarske aktivnosti je povećanje bruto domaćeg proizvoda i hrvatska brodogradnja u bruto domaćem proizvodu sudjeluje negdje oko 1%, nekad više, nekad manje, 0,9, pa nekad i do 1,4%. A to povećanje bruto domaćih proizvoda riješili bi sve ove probleme o kojima smo pričali u prethodnoj interpelaciji. Brodogradnja u 2007. godini izvezla 22 broda, velika hrvatska brodogradnja, ukupne vrijednosti negdje oko 760 milijuna dolara, čime je značajno popravila veliki deficit u vanjsko-trgovačkoj bilanci, što je isto tako jedan od velikih problema hrvatske ekonomske politike. Brodogradilišta direktno zapošljavaju negdje oko 12 tisuća djelatnika, te dodatno sa 5 tisuća kooperantskih radnika koji su stalno uposleni u brodogradilištu, čine negdje oko 17 tisuća zaposlenika, dok 1500 proizvođača i isporučitelja različitih proizvoda i usluga zapošljavaju još oko 26 tisuća ljudi.
što ukupno čini negdje oko 40 tisuća djelatnika, ljudi vezani uz aktivnost brodogradnje, odnosno brodograđevnu industriju. Ova činjenica rezultira visokim multiplikativnim učincima na ostale sektore ili ostale djelatnosti u hrvatskom gospodarstvu. Tako zadnje ili posljednje analize koje su rađene došle su do multiplikativnog koeficijenta od 2,83, što znači da 100 miliona isporuka brodograđevne industrije rezultira ukupnom proizvodnjom u hrvatskom gospodarstvu oko 283 miliona dolara. Recimo ovu 2007. ako je bio koeficijent 2,83, 760 milijuna dolara, znači ukupna proizvodnja u Hrvatskoj se rezultiralo je se sa ukupnom proizvodnjom u Hrvatskoj oko 2 milijarde i 150 milijuna dolara. U okviru proizvodnih radnika u Republici Hrvatskoj na brodogradnju otpada oko 8% zaposlenih. Udio brodogradnje u neto plaćama 1,8, izravni oko 5% kad se uzmu ovi multiplikatori koji se prenose na ostale domaće sektore. Udio u doprinosima je 2% s multiplikatorom oko 5,6%. Udio domaće komponente u brodu, domaći materijal, usluge i rad, u ukupnim troškovima izgradnje, broda kreće se između 60 i 65% cijene koštanja. I na kraju ovih svih podataka, svi vrlo dobro znamo da je vrlo visok značaj brodogradnje za regionalno gospodarstvo, budući da su ova pet ovi velike brodogradišta i tako locirana na obalnom području Republike Hrvatske. E sada, zašto se mi zalažemo za očuvanje brodogradnje, kvalitetno restrukturiranje i tako dalje? Koja je to snaga hrvatske brodogradnje? Pa snaga hrvatske brodogradnje između ostalo ogleda se u sljedećim činjenicama. Brod je najveći mobilni objekat koji čovjek može napraviti, a Hrvatska spada u mali broj zemalja koji to mogu napraviti. I to je jedna naša prednost. Brod je objekat koji treba funkcionirati u najagresivnijoj atmosferi, a Hrvatska spada u mali broj zemalja koji to mogu napraviti. Brod je proizvod u čijoj proizvodnji treba koristiti visoke tehnologije i Hrvatska spada u mali broj zemalja koji ih znaju koristiti.